U današnju tiskovnu konferenciju organizira inicijativa za dostojanstvenu plaću. A tema konferencije će biti komentari članova naše inicijative vezano za Europsku direktivu o korporativnoj odgovornosti i posvećivanju pune važnje toj direktivi. To je direktiva koja sad se ulazi u proceduru u Europskom parlamentu i bit će potpisana od predsjednika Europskog parlamenta i predsjednika Europske komisije. Službena je ta direktiva od naše strane, naše vlade, predstavljena u Hrvatskoj samo na jedan način s kojim mi nismo zadovoljni, jednostavno je predstavljena jednostrano, ja bih rekao čak površno i samim time i netočno. Predstavljena je kao inicijativa koja se bavi u pravilu isključivo maltene zelenim politikama, što je točno se bavi i što mi naravno podržavamo, međutim bavi se ona i drugim stvarima, bavi se ona i radnim pravima, a cijela svrha te direktive je da se velike kompanije u EU koje rade i globalno i prekogranično i samim time izvrše izuzetno veliki utjecaj, prije svega i na okoliš tamo gdje proizvode i na vrše veliki socijalno-ekonomski utjecaj na zaposlenike, odnosno na stanovništvo tih zemalja, budu odgovorne za svoje postupke, budu odgovorne za poziciju tih ljudi koji su u radnom odnosu firmama koji s njima surađuju ili tim firmama, pa i za sam okoliš. Tako da, u tom smislu bit ćemo predstavljena danas jedna druga stvar, a to je Europska građanska inicijativa za potporu toj inicijativi, da ćemo se tome priključiti. Skupit će se putem aplikacija, bit će to objašnjeno građanima, tako da se mi, evo, teško je govoriti i procjenjivati, to je uvijek nezahvalno, ali mi računamo da bi negdje do 50.000 potpisa mogli skupiti sami ovdje u Hrvatskoj i tako pojačati onaj zadani milion potpisa koji je potreban na europskom nivou. Ali ja sam htio dodati još samo nešto. Evo, napokon nam iz Europe dolazi nešto što mi kao sindikati možemo pozdraviti. U ovoj inicijativi, kao što je Mario rekao, ne očekujemo samo podršku hrvatskih građana, hrvatskih radnika, nego očekujemo čak i podršku od hrvatske vlade, i to iz dva razloga. Prvi razlog je što ne znam da li bilo koja vlada, bilo koji predstavnik vlade može reći da ne želi poštivati hrvatski ustav, a to stoji u hrvatskom ustavu, a drugo, znamo svi da je naša vlada u pravilu prilično veliki ljubitelj europskih direktiva i sad se neće moći sakriti iz one, joj mi bi, ali vam ne da europska direktiva, sad ćemo mi moći reći, gledajte, sad morate, jer vam to naređuje europska direktiva, to je jedna promjena koja nas poprilično na neki način veseli, jer dostojanstvena plaća je nešto što naš radnik zaslužuje. Minimalna plaća, kad postaješ pitanje, to je minimalac, minimalac za što u pravilu nema odgovora, a mi odgovor zašto minimalna plaća, zašto na toliko, naravno da imamo svoje izračune, imamo svoje matematike koje možemo dokazati svakom. Evo, hvala.